Kroz posljednje tragove snijega probili su se prvi vjesnici proljeća, za Platak više nema zime, u svakom smislu. Naime, Riječanima najdraže skijalište konačno je dočekalo i kraj uspješno privelo skijašku sezonu. Nakon prošle zime gdje stvarno nismo imali niti jedan radni dan, ova zima sezona 2014-2015 bila je jako dobra. Statistički to zvuči ovako, u 65 skijaških dana prodano je oko 15.000 karata, a Platak je posjetilo 45.000 skijaša, bordera, sanjkaša, šetača. Zaboraviti ne treba ni 14 skijaških noći na Platku. S obzirom na područje na kojoj jesmo i nadmorskoj visini na kojoj ovo skijalište, moramo biti zadovoljni s ovim brojkama. S prvim danom svibnja kreće proljetno-ljetna sezona. Skije će zamijeniti neki drugi rekviziti poput frizbija i roštilja. Imamo gotovih 5 platoa za roštiljanje koji se mogu iznajmiti po cijeni od 90 kuna, gdje jedino što trebate donijeti je dobro meso, dobru volju, dobro društvo i da se dobro zabavite na Platku. Ovdje imamo pripremljen i uređen teren za disc golf koji je bio prvi teren u Hrvatskoj, ima 18 rupa, to vam je cirka 2,5 sata ugodne šetnje po prirodi i bacanje tih naših čuvenih frizbija. Tu su i dva terena za boćanje i dječje igralište, a Platak će i ovog ljeta imati go-kart autiće. Također nastavlja se s aktivnostima zbog kojih bi Platak trebao postati cjelogodišnje izletište. Jedan dio parkirališta tako se prenamjenjuje u sportske terene. Tu planiramo napraviti jedno igralište za mali nogomet, dimenzija rukometnog igrališta, tako da se tu mogu držati i druge sportske aktivnosti. Zatim sa golovima i loptama, svim onim što treba da se takva aktivnost nesmetano odradi. Zatim pripremamo i košarkaške konstrukcije, dakle bit će i košarkaško igralište, badminton. U planu su i biciklistički park, tubing staza za sanjkanje u ljetnim mjesecima, ugostiteljski objekt na vrhu Radeševa, ali i brojni drugi sadržaji. Također radi se i na pokretanju suradnje s Nacionalnim parkom Risnjak, zahvaljujući kojoj bi Platak mogao postati polazište, odnosno ulaz u Nacionalni park.